Evo me u Pelegrinu. Došao sam da ispratimo zajedno sunce. Evo ga, sprema se na zalazak. A ono tamo lijevo, ona crkvica što se vidi, to je Lovrečica. Ovo naselje, to je Sveti Ivan, a ovo ovdje je Pelegrin. Inače, ova šuma je puna vikendica, ima ih preko 200, naslagana su jedna na drugu. A iza ove šume je selo Đuba i tu ja živim. Ovo je moja plaža, ovo po ljeti bude krcato sa turistima. A ovo ovdje, ovdje vam je crkva Svetog Pelegrina. Sveti Pelegrin je zaštiti grad Umaga. Odavde do Umaga ima jedno 2 km. Evo još jednom da pogledamo kako sunce zalazi, da ga ispratimo za sutrašnji dan. Pogledajte kako je to lijepo, sunce odlazi,